Dobar dan, pozdrav svim gledateljima Rural Direkta. Moje ime je Rahela Grgić i pozdravljam vas iz snijegom okupanog parka prirode Lonjsko polje. Iako je kraj ožujka, rekli bi po vremenu da smo u prosincu. Reću vam par riječi o meni i mojoj obitelji. Bavimo se pčelarstvom već preko 15 godina, imamo 300 košnica, rodom smo iz Vinkovaca, no zbog ljubavi prema pčelama i pčelarstvu i želje je da im osiguramo ekološki čist i miran prostor za život, kupili smo imanje u Donjoj Posavini u malom selu Kratečko koje se nalazi u srcu Parka prirode Lonjsko polje. Preselili smo se u tradicionalnu drvenu kuću i sada sa našim pčelama živimo jedan miran život daleko od gradske buke i gužve. Uz med proizvodimo i sve ostale pčelinje proizvode. Našu prodaju baziramo na malo, znači na kućnom pragu, također i putem tržnica, sajmova, internet prodajom, putem društvenih mreža, znači služimo se svim dostupnim alatima kako bi došli do svog krajnjeg kupca. Ova situacija sa koronavirusom nas je pogodila kao i ostatak svijeta, međutim posao ne smije stati. Mi se pripremamo za novu pčelarsku sezonu, pripremamo košnice za nove pčelinje zajednice, ali mislimo da bi ova situacija koja nas je pogodila mogla biti jedna dobra prilika za bolji plasman na domaće tržište, jer kupci su shvatili da je bolje kupovati lokalno i svježe nego nešto što je prešlo daleki put do naših polica i što je u biti upitne kvalitete. Mi planiramo proširivati svoju proizvodnju, služimo se sredstvima europskih fondova, odnosno bespovratnim sredstvima. Aplicirali smo na mjeru 611 za mlade i ostvarili smo sredstva, tako da smo sad u procesu nabavke opreme i modernizacije naše proizvodnje. Iza mene možete vidjeti jedan drveni objekt koji planiramo staviti u funkciju za ruralni turizam, odnosno da ovome kraju koji ima veliki potencijal za turizam pružimo nešto novo, tako da nam je u planu pokrenuti jednu kušaonicu meda, edukativni prostor, znači imamo velike planove. A ja bih vas sad pozvala da zajedno sa mnom odemo do našeg pčelinjaka. Evo sada smo stigli na jedan od naših pčelinjaka. Kao što možemo vidjeti, oko nas je netaknuta priroda, pčele miruju, sad su trenutno u stadiju mirovanja, oko nas nema intenzivne poljoprivrede, pčele mogu u miru raditi i proizvoditi slatke proizvode koje svi volimo. Eto, toliko od nas, pozdrav od OPG Grgić. Pozivam vas sve da se pridružite inicijativi Rural Direct, da vratimo dostojanstvo malom čovjeku proizvođaču, da mu damo mjesto koje zaslužuje. Kupujmo lokalno, kupujmo hrvatsko i potaknimo našu poljoprivredu. Hvala vam puno. Bog!